Gradsko predsjedništvo, predsjednice, uvaženi državni i lokalni dužnosnici, poštovane članice i članovi Hrvatske seljačke stranke, općinske organizacije Kresec Popovača, prije svega iskrene čestitke na evo, 21. obljetnici obnoviteljstva HSS-a u Popovači. Neki kažu to je 21. godišnjica, ja kažem HSS postoji 107 godina, u Moslavini postoji od prvih dana, od uvijek naši preci pamte, a i to su nama govorili, a neki se još i sjećaju koji su živi, da je Radić često boravio ovdje u Moslavini, u Popovači i u našim Goricama. Naravno, postojao je onaj period kad je HSS-u bio zabranjen rad u domovini u vrijeme komunističke vladavine od 45. do 89. Tad su naše organizacije djelovale isključivo u inozemstvu. Obnovom HSS-a u domovini Moslavina se prva digla na noge i među prvima evo i općinska organizacija Popovača je obnovljena. I sigurno da je to vrijeme kad treba čestitati i aktualnoj općinskoj vlasti u HSS-u u Popovači, ali i svima onima koji su pokrenuli obnavljanje HSS-a, koji su bili i predsjednici ogranaka i predsjednici organizacije tijekom ovih proteklih 21 godina. HSS je imao, čuli smo iz izvješća, i svoje uspone i svoje padove, ali to je nešto što prati HSS kroz svih ovih 107 godina. Ja ću podsjetiti da su našeg prvog predsjednika ubili u Beogradu i on je znao da će pucat na njega, ali svejedno je rekao da je njegov interes hrvatskog naroda ispred njegovog osobnog interesa otišao u Beograd i ubili su ga. Drugog našeg predsjednika zatvorili su u logoru, doslovce ga zastavljali tamo i nakon toga prognali iz Hrvatske. A vidimo da su danas isto neka vremena, jer kad upalite televizor i kad čitate ankete, ispada da je to određeni atak, samo moderniji atak i na sadašnjeg predsjednika i na sadašnje vodstvo HSS-a. I sve se radi da bi se demoraliziralo vas koji ste članovi i članice HSS-a i kako bi vam se reklo da mi ništa ne vrijedimo. A da ništa ne vrijedimo, onda ne bi opstali 107 godina, jer to nikom nije pošlo za rukom. Mi nismo ni pokret, ni partija. Mi smo stranka, i to dobro organizirana stranka. Stranka koja ima preko 50.000 članova. Stranka koja je prošla stvarno mnogo teških vremena. I stranka koja puno puta nije bila svačena. Tek kroz povijest se otkrivalo koliko je HSS imao veliku ulogu u čuvanju identiteta hrvatskog naroda i u donošenju nekih odluka koje su bile važne za opstojnost hrvatskog naroda. Ali nikad nismo stavljali svoj interes na prvo mjesto, niti interes stranke, niti interes da dobijemo što više glasova, nego smo bili u stanju ljudima reći istinu kad im se nije svidjela. Ja se uvijek zalažem za razgovor. Razgovor znači da možemo čuti jedni drugi. Jer ljudima možemo reći i ono što nam se sviđa i ono što nam se ne sviđa. I spremni smo čuti i kritiku, i spremni smo je uputiti. Ali bez te komunikacije i bez dovoljno informacija nećemo ni mi sami znati gdje smo, a kamo li onda uputiti druge da daju svoj glas na HSS-u. Ja sam ovdje pripremila hrpu papira da vam pročitam projekte, jer mi ne mogu sve zapamtiti koliko novaca je stiglo samo na područje Popovače. Mirjana je spomenula u vrijeme ovog našeg četverogodišnjeg mandata koliko našemo vlast na državnoj razini 2,5 milijarde kuna stiglo u Sisačko-moslovačku županiju. To je velik novac. Evo kad pogledam kroz ovu dvoranu, pa manje više sa svima vama sam surađivala na ovaj ili onaj način i nastali smo pomoći. Nekad to nije bilo financijski, nekad je to možda bila moralna podrška, nekad je to bila pomoć u nekoj organizaciji, nekad je to bilo lobiranje da vam neko drugi pomogne. Ali mislim da nikad niko nije došao na zatvorena vrata, da su ta vrata bila uvijek otvorena, da smo, kad smo i mogli neke osobne probleme rješavali, jer to je HSS. Ponašali smo se kao obitelj, ja mislim da je važno da se tako i dalje nastavimo ponašati. Jer kao u svakoj obitelji i među nama ima onih koji su malo temperamentni, ima onih koji su malo sporiji, ima onih koji misle da će se stvari riješiti same od sebe, ima onih koji su nestrpljivi, ima onih koji možda ponekad svojom aktivnošću uspiju i druge motivirati da budu aktivni. Znači, ima nas i
manje dobrih i više dobrih, ali svi mi takvi činimo HSS. Jedni druge trebamo uvažavati, jer da se nismo uvažavali, ne bi, evo, ovih 107 godina mi uspjeli opstati na hrvatskoj političkoj sceni.